Na Trpinjskoj cesti je sve spremno za izgradnju sportskog centra vrijednosti 3 milijuna kuna. Površinu budućeg sportskog centra, koja iznosi 12.000 četvornih metara, idućih će 10-ak dana pregledati pirotehničari tvrtke Mungos, koja snosi i troškove razminiranja. Izvođač radova koji je dobio putem natječaja izgradnju i za prvu fazu izgradnje ovog sportskog centra na Trpinjskoj cesti je došao na gradilište i on će krenuti sa pripremnim radovima. U svakom slučaju prva faza ovoga projekta je negdje 650.000 kuna. Tvrtka djelatnik će izvoditi radove. Zahvaljujem Hrvatskom centru za razminiravanje i tvrtki Mungos, koja je ovom donacijom omogućila da krenemo sa ovim projektom. Naime, on je planiran i kroz putem akcije Solidarnost za Vukovar Primorsko-goranska županija se obvezala da će izgraditi donacijom svojom bočalište i to će biti uz pristupne ceste prva faza. Ukupna vrijednost ovoga sportskog centra je po nekim troškovnicima i proračunu negdje cirka 3 milijuna kuna, ali vjerujem da ćemo iduće godine u okviru nastavka izgradnje ovoga sportskog centra već biti pri kraju završetka. Imamo obećanje Primorsko-goranske županije da će se uključiti u drugu fazu. Znači, na Vukovarsko-srijemskoj županiji imamo još 15 općina i gradova pod minama. Grad Vukovar je na 13. mjestu sa 46 hektara još minski sumnjivih površina. Znači 0,46 km ili 460.000 metara kvadratnih minske opasnosti. Nadamo se da će uskoro područje cijelog grada Vukovara biti očišćeno od mina. Vrijednost radova je oko 650.000 kuna. Rok izvođenja radova je do 60 radnih dana, znači računamo do Božića ukoliko nam vremenske prilike dopuste da će biti sve gotovo. To je prva faza i evo, drago mi je da surađujemo uspješno sa uredom gradonačelnika, sa gradom Vukovarom. Malo je bilo ovih par dana odgode. Računamo do kraja ovog tjedna da građevinski radovi kreću i nadamo se da će sve biti dobro do kraja. Sportski centar na Trpinjskoj cesti sadržavat će terene za tenis, mali nogomet, košarku i boćanje, te pripadajuće svlačionice. Za izvođača radova odabrana je vinkovačka tvrtka Djelatnik d.o.o., a prva faza, u kojoj će se graditi prilazna cesta i boćalište, koštaće 640.000 kuna, od čega 400.000 kuna donira Primorsko-goranska županija u okviru akcije Solidarnost za Vukovar.